trebalo pristupiti sa jednom dozom opreza kada se mijenja regulacija saobraćaja i da to ne može biti predmetom nečega što mi smatramo da bi bilo dobro rješenje i da to treba, dakle, struka prvo da daje svoje mišljenje, da se naprave potrebne analize svih prometnica, pogotovo u užem dijelu grada, ako se dolazi do promjene režima prometa unutar toga grada. Da je to napomenula je odlukom promijenjen režim u jednosmjernu cestu, dakle ova cesta kod Devetke, i problematično uključenje. Mi nemamo regulirano dobro rješenje općenito ulice Ibre Miljkovića Vuče da bi mogli snositi taj jednosmjerni promet iz ulice od Devetke. I ono što se događa svakodnevno, prisutno je recimo sad, kako će tek biti u ljetnom periodu, jer je vrijeme da kad govorimo o ovoj odluci da potaknemo i službu koja je u obvezi kao i Savez za regulaciju da prate realizaciju ove odluke, ne samo gdje će naplatiti novi parking, odnosno uvrstiti, nego kako uopće promet djeluje na području našeg urbanog dijela grada. I vi imate problematiku uključenja u kružni tok iz bilo kojih pravaca i ovih ulica koje su problematične i izlazi i prometovanje. Ako se uključujete iz te jednosmjerne ulice od Devetke, čekat ćete na to uključenje zato što imate usko grlo na onom dijelu gdje se nalazi ova poliklinika Medika, ja ću to tako definirati. I naravno ne mogu se razmijeniti vozila koja prometuju u ulici Ibre Miljkovića Vuče, vozila koja trebaju se uključiti iz ove jednosmjerne ceste. Druga stvar je što se stvara velika gužva na kružnom toku i blokira se prilaz i dolaz na kružni tok. Bilo bi dobro kada idu se izmjene i dopune odluke da se napravi revizija onoga što je odlukom donešeno, kako ono funkcionira na terenu, kakve posljedice ima, da li je uspješno, nije uspješno i da li treba kad već ide jedna izmjena i dopuna, primjera radi za jasnije definiranje parkinga na području urbanog dijela grada, da se vidi da li su prometna rješenja predviđena odlukom uistinu dobra ili ćemo mi u konačnici imati još jedan veći problem kada dođe ljetna sezona, kada dođe puno auta u Veliku Kladušu i onda ćemo imati kompletno blokiran centar grada zato što nismo adekvatno pristupili i proanalizirali način promjene režima prometovanja. I ovo je prilika, zato što je to tema, da se o tome govori i ovo je poziv i službi i Savjetu za regulaciju saobraćaja. Da nam se ne dogodi da na svakoj narodnoj sjednici imamo izmjene i dopune iste odluke, da zauzmete svoje pozicije, da analizirate ono što se sad događa na terenu i da vidite da li će to prometno rješenje zaista ostati tako definirano u odluci ili će morati doći do određenih promjena.